Poštovani gledatelji, dobar vam dan u vijestima televizije Jadran. Ostanite s nama i pogledajte što izdvajamo. Održan prosvjed i tematska sjednica Splitskog gradskog vijeća na temu Karepovca. Sinoć nešto iza 21 sat u Splitu nepoznata osoba iz vatrenog oružja pucala u muškarca. Uoči dana grada kaštelanski vijećnici usvojili prijedlog komisije za dodjelu javnih priznanja. U vijećnici rektorata potpisani ugovori o dodjeli sredstava za financiranje studentskih projekata. Danas je održana tematska sjednica Splitskog gradskog vijeća na temu Karepovca, a upravo to je bio i povod prosvjedu održanom netom prije same sjednice. Više o svemu zna kolegica Lea Vukić. Prije dva tjedna na odlagalištu otpada na Karepovcu održan je prosvjed i polusatna blokada kojom se kamionima za odvoz smeća nije dopustilo odlaganje otpada. Uoči današnje sjednice gradskog vijeća, građanska inicijativa Karepovac drugo lice Splita organizirala je novi prosvjed s dva zahtjeva. Hitna odluka o pokretanju sanacije Karepovca i prekid ugovora s drugim općinama i gradovima koji odlažu smeće na Karepovcu. Zašto su organizirali prosvjed i što se prosvjednici traže od gradskih vijećnika? Pogledajte u prilogu. Kao što su najavili na prosvjedu održanom na Karepovcu prije dva tjedna, članovi građanske inicijative Karepovac drugo lice Splita danas su prije održavanja tematske sjednice Splitskog gradskog vijeća došli pred Banovinu prosvjedovati i to zbog situacije koju, kako kažu, više ne mogu trpjeti. Došli smo ovdje prosvjedati, odnosno došli smo ovdje poručiti da nam je dosta Karepovca, dosta nam je smrada, dosta je bolesti, dosta je umiranja, naša sudnica bolesna. A nisu bolesna samo djeca, poručuju prosvjednici. Svaki kućni broj ima zasigurno jednoga oboljeloga, zasigurno jednoga, a inače ne samo jednog, ima i više. A djeca dišne opstrukcije, to je nevjerojatno. Borimo se, trčemo svugdje, tražimo pomoć za njih. Jednostavno, neki nas rekao da je zapuh sa Karapovca došao i dječaka srušio na zemlju. Bila je prva pomoć, tu smo priskočili u pomoći i mi smo se jedva izvukli od toga svega. Ivan Marušić svjedočio je tom nemilom događaju pa smo ga upitali što se točno dogodilo. Srušio se kad je išao u školu ispred kuće, odmah. Znači, zahvatio ga je zapuh tih otrovnih plinova koji se zavlače u naše kuće, koji prozore ne smijemo otvoriti ni... Koliko godina djete? A djete je imalo 12 godina, otprilike tako. I bilo je s time jako je užasno to bilo gledati te slike. A kažem, ti plinovi su prisutni svaki dan u našim dvorištima, ujutru kad se dignemo. Pa čovječe, morate začepiti nos, proći gore do auta, izgubi se nekuda i tako to. Jer to je, pazite šta je to, to je septička jama. Mi smo 50 godina septička jama, 20 gradova, općina i županija. S Marušićem se slažu i ostali prosvjednici koji su imali poruku za ostale gradove i općine koji odlažu otpad na Splitskom Karepovcu. Želimo poručiti od tamo od Makarske do Marine. Njima njihovi škovaci, škovaci njihovih turista nama i nama smrad, nama bolest, a njima euri. Ne može više. Ovo je krajnja granica. Želimo pitati njih gdje su naši novci, želimo pitati vijećnike koji su glasali kad je Kerum potpisivao ovakav sraman ugovor. Želimo ih pitati šta su radili. Ovoga je dosta. Stajalište je to građanske inicijative Karepovac drugo lice Splita, koje je prosvjed organiziralo zbog raskida ugovora sa svim drugim gradovima i općinama koje odlažu svoj otpad na Karepovcu, te hitne sanacije Karepovca bez sortirnice i kompostane. Pa očekujemo donošenje odluke o hitnoj sanaciji i podršku naše zahtjeva da se raskinu ugovori s drugim gradovima i općinama. Mislim da grad može krenuti u sanaciju, ali mi se čini da je i ministarstvo promijenilo svoje zahtjeve i da nije za sanaciju Karepovca nisu više uvjet kompostane i sortirnice. Prosvjednici su na prosvjed stigli sa brojnim plakatima i porukama za gradske vijećnike te sa gas maskama i medicinskim zaštitnim maskama i sve to kako bi poručili vijećnicima da se nažalost bez toga na Karepovcu ne može živjeti. Ta je atmosfera toliko zagađena da se ne može ni proći blizu. Ljudi su odustali od svojih njiva, oranica, ostali djeca ne mogu blizu proći, šetnica nema. Mi smo skroz uništeni. I bolesti razne se javljaju da su svako malo umiru i od karcinoma i tu nema zaustavljanja. Ovo vam je upravo i ovdje što sam par riječi nabacio,
da je to ekobomba, da je to vrsta jedna Černobila, da je to nama iseljavanje Sirija, egzodus, i da nam velika usta i naš ustav za čist zrak ne znači ništa nego rak. Prosvjednici su i po dolasku vijećnicima uručivali svoje zahtjeve te im poručili da bilo kakvo daljnje odlaganje na Karepovcu neće i ne mogu prihvatiti. A na prosvjed podršku su članovima inicijative Karepovac drugo lice Splita i ostalim prosvjednicima došli dati i političari. Pogledajmo kakav je njihov stav o Karepovcu. Podršku prosvjednicima u njihovim zahtjevima dali su neki gradski vijećnici, i to vijećnici HDZ-a, Liberal Zdeslav Benzon, HČSP-ov Luka Podrug, nezavisni Damir Ćosić Roda i Ivica Grubišić Gire. Medijima se i sa stavom gradske organizacije HDZ-a obratio i njen predsjednik i gradski vijećnik Petar Škorić. Očekujemo od nadležnih institucija da podrže taj smjer, jer sve drugo vodi u propast. Dakle, sve drugo vodi u ostanak Karepovca, u daljnje trovanje građana grada Splita, i Karepovac je praktički sada ilegalno županijsko odlagalište otpada i to je apsolutno neprihvatljivo. Punu podršku prosvjednicima i građanskoj inicijativi Karepovac drugo lice Splita dala je i glavna operativka čistoće i gradska vijećnica HDZ-a Ljubica Vrdoljak. Moj stav je da se u sanaciju krene odmah, da se ide u realizaciju projekta, da se u ovom momentu od Karepovca kao županijskog centra, ako hoćemo, ne stvara pravi županijski centar novim sortirnicama ili prebiranjem po smeću i sa kompostanama. Uvijek u svim našim projektima je bilo napuštanje lokacije, sanacija lokacije, a u prostornom planu županije imamo Lečevicu kao jedinu markicu za županijski centar i ovdje u ovoj državi svi moraju poštivati upravo to. Jedina markica u županijskom planu, u prostornom planu je Lečevica. Netom prije samog početka sjednice gradskog vijeća pred prosvjednike se iz Banovine spustio i splitski gradonačelnik Ivo Baldasar, koji je istaknuo. Zatvaranje Karepovca u smislu sanacije, kako smo predvidjeli i zašto smo sve pripremili, stvar od koje mi ne spijemo i ne možemo odustati. Sve ostalo može biti u drugoj fazi, na drugi način dogovoreno, razgovarano i pregovarano, ali sama sanacija mora početi. Baldasar je pojasnio i da će odluku o sanaciji donijeti gradsko vijeće, a ne vlada ili ministarstvo okoliša, te da ukoliko gradsko vijeće donese odluku o sanaciji Karepovca, da se u realizaciju može krenuti već sutra sa raspisivanjem javnog natječaja. Vijeće može donijeti samostalnu odluku u ovom smislu, radi se samo o onome da oni imaju potpisan ugovor s nama još od 2005. godine koji je aneksima obnovljen, imamo 7 aneksa koji su aktivni, dakle mi imamo ugovor s njima i po tome ugovor oni su dužni nama participirati ovaj dio sanacije, prvog dijela sanacije Karepovca. Ovaj drugi dio mi nismo nikad ugovorili, potpisali, ali imamo mi obavezu uskladiti to sa planom gospodarenja otpadom na nivou Republike Hrvatske. Dakle, mi imamo obavezu to uskladiti, ali ona nije definirana nikakvim ugovorom. Za razliku od toga, fond ima ugovor potpisan s nama i mi možemo postupati po tome ugovoru. Dakle, ja očekujem da mi nađemo zajednički jezik sa fondom, da oni pokažu razumijevanje, da krenemo u prvu fazu, a da ovu drugu fazu raspravimo, vidimo i odluku konačnu odgodimo za neko drugo vrijeme. Baldasar se složio sa zahtjevom prosvjednika da treba prestati odlaganje okolnih gradova, ali je dodao i da prethodno grad mora poništiti sudske odluke koje su donesene o tom pitanju, a to je nažalost isto proces. Nakon prosvjeda građana uslijedila je sjednica gradskog vijeća na kojoj su prisustvovali predstavnici građanske inicijative Karepovac drugo lice Splita, Ante Šošić, zamjenik župana Splitsko-dalmatinske županije, Tomislav Šuta, vršitelj dužnosti ravnatelja regionalnog centra čistog okoliša, te Aleksandra Čilić, načelnica sektora za energetsku učinkovitost. Iako su bili najavljeni, na sjednicu nisu došli ministar zaštite okoliša Slaven Dobrović i Ante Čikotić, državni tajnik u istom ministarstvu. Neslužbeno saznajemo da je ministar na službenom putu, pa je na sjednicu stigao njegov pomoćnik Nenad Šćulac. Što se događalo na samoj sjednici gradskog vijeća, doznaćemo u prilogu koji je pred nama. Tematska sjednica gradskog vijeća grada Splita samo je potvrda kako je situacija došla do usijanja. Podsjetimo, sve je bilo spremno za sanaciju prve faze Karepovca, no Ministarstvo zaštite okoliša i energetike sve je stopiralo. Inzistiralo da se na Karepovcu postave novi pogoni, poput kompostane i sortirnice. Kako više nema vremena, složili su se vijećnici i predstavnici grada Splita i Splitsko-dalmatinske županije, jer na Karepovcu više nema mjesta za odlaganje otpada, a istaknuli su i kako bez rješenja Centra za gospodarenje otpada u Lečevici nema ni sanacije.
investicije Karepovca. Raspravu je potaklo izlaganje Aleksandre Čilić, načelnice sektora za energetsku učinkovitost u Ministarstvu zaštite okoliša. Znači, grad Split i okolne općine odlažu na Karepovcu oko 125 do 135 tisuća tona godišnje. Znači 60% odvojeno prikupljenog otpada u koji ulazi i biorazgradivi otpad. Znači otprilike jedno 30-40 tisuća tona godišnje papira i plastike treba proći kroz sortirnicu. To su velike sortirnice i znači one moraju imati odgovarajući kapacitet. Ako imaju, to je odlično, znači već imate neki način gospodarenja otpadom, a naravno druga opcija je da imate, da komunalno društvo ima svoju sortirnicu. Prema geodetskoj snimci iz 2015. godine na Karepovcu je evidentirano 500 milijuna i 800 tisuća kubika otpada. Čilić je istaknula kako nije samo rješenje sanacije Karepovca, već grad Split mora naći lokacije za kompostanu i sortirnicu. Krem prošle godine izrađen je izvedbeni projekt s troškovnikom radova. Gradu, da ne istekne dozvola, mora prijaviti natječaj za sanaciju do 24. travnja ove godine. Za sve tri faze sanacije deponija procijenjena je vrijednost da će koštati preko 210 milijuna kuna s uključenim PDV-om. Istaknula je i da grad Split mora uskladiti svoj plan s planom gospodarenja otpadom Hrvatske, jer odvaja samo 0,04% otpada, i to na glomazni otpad. Na izjavu Čilić oštro je reagirala HDZ-ova vijećnica Vrdoljak. Gdje plasirati otpad koji prikupimo? Tvrdim vam, mi u Čistoći smo prikupili recimo plastičnu ambalažu, balirali, oprali i tako dalje, i onda imali veliki problem gdje besplatno plasirati, ili mislite da bi ga možda trebali plasirati na odlagalište Karepovac? Mislim, jedino nam niste dali, da bi se uspostavio cijelovi sustav gospodarenja otpada, morate imati plasman otpada, to je prvo. Jer ako se već s tim bavite, morate negdje to plasirati. Vijećnica Vrdolja kazala je kako ministarstvo i fond ne mogu nalagati sortirnicu i kompostanu dok Hrvatska nema tržište otpada, te istaknula kako ne vidi gdje plasirati otpad. Pomoćnik ministra okoliša Nenad Ščulac kazao je kako je plan gospodarenja otpadom za grad Split predvidio interventne mjere. S obzirom da se u Zagrebu i Splitu odlaže praktički 40-50% svog otpada u Republici Hrvatskoj, ova mjera iz plana uključuje izgradnju postrojenja i nabavu opreme potrebne za sortiranje odvojeno prikupljenog otpada, izgradnju postrojenja ili nabavu, zapravo bit će i nabavu potrebnu za biološku obradu odvojeno prikupljenog otpada, te izgradnju postrojenja za obradu miješanog komunalnog otpada. Burno je reagirao na to HNS-ov vijećnik Srđan Gjurković. Vi ste govorili o sortiranju i kompostani, a sad se odjednom pojavljuje i miješani otpad i pogon za miješani otpad. To je nešto treće. Cijela procedura, rokovi, da je ovo ozbiljno što ste vi došli, onda bi nam dali rokove. Kako se to može izvesti? Mijenjanje lokacije, vrijeme, zakup zemljišta. Ovo sve skupa košta 140 milijuna kuna. Pomoćnik ministra zaštite okoliša Ščulac odgovorio je Gjurkoviću kako se ne radi o nametanju, ali moramo biti svjesni da ćemo plaćati penale ako ne provedemo određene mjere, jer su takvi ugovori potpisani s Europskom unijom, istaknuo je Ščulac. Na sve se oglasio splitski gradonačelnik Ivo Baldasar, kazavši kako hitno treba krenuti u prvu fazu sanacije Karepovca. Ali mi moramo danas donijeti političku odluku i nije točno da imamo puno vremena, nemamo puno vremena. Kolegica Čilić kao inženjerka je dobro rekla, postoji modalitet da se građevinska dozvola spasi, ali to je kratkoročno rješenje i nemamo puno vremena. A ostalo nemamo inače puno vremena, vi bolje znate nego ja da nemamo uopće vremena. Mi moramo donijeti odluke koje će biti dugoročne i dalekosežne. Imate u papirima sve moje prijedloge. Moj prijedlog je vrlo jednostavan, odnosno naš prijedlog, ne moj, nego prijedlog stručnih službi. Fond je potpisao s nama ugovor, ugovor je važeći, idemo u prvu fazu, drugu ćemo potpisati kao predugovor bez da uzimamo bilo kakvu obavezu na sebe, jer ta druga obaveza nas znači da ćemo morati i mi odvajati sredstva kao i oni. Podršku ovom problemu dao je i zamjenik splitsko-dalmatinskog župana Ante Šošić, kazavši kako je Karepovac problem svih nas. Uzročno posljedična veza između Karepovca i Centra za gospodarenje otpadom u Lećevici je vrlo evidentna. Dakle, ne može se razmišljati o zatvaranju Karepovca bez da se izgradi centar ili eventualno graditi centar na Karepovcu, što je apsolutno protivno svim politikama i odrednicama i gradskog vijeća, a i samih dokumentacije koja postoji u gradu Splitu i Splitsko-dalmatinskoj županiji.
Ovdje se problematiziralo nekoliko stvari. Moram prvo reći da nije otpad Splitsko-dalmatinske županije, nego gradova i općina koji se u Splitsko-dalmatinskoj županiji koji se odlažu na Karepovac. Tomislav Šuta, direktor regionalnog centra čistog okoliša, rekao je kako je potrebno zatvoriti 15 odlagališta u Splitsko-dalmatinskoj županiji, među njima i Karepovac, te dodao kako bi izgradnjom Lečevice imali 70% primarne selekcije, a prema direktivama Europske unije trebali bi ostvariti 50%. Pomoćnik ministra zaštite okoliša Nenad Šulac posebno je naglasio kako je problem svega ovoga sve hrvatski. Odlagališta ne zatvaramo mi, imamo obvezu do kraja 2018. zatvoriti sva neusklađena odlagališta. Ako ne počnemo odvajati, onda nećemo imati ni što plasirati. Sustav raste, naš je zadatak taj sustav uspostaviti. Kada se u cijeloj Hrvatskoj počne odvajati u većoj mjeri, tada će i taj sustav zaživjeti. Odgovorio je Šćulac, te naglasio kako nikada nije bila namjera da Karepovac postane mala Lečevica, te da je jedini problem kako premostiti prijelazno razdoblje dok se Lečevica ne otvori. Poštovani gledatelji, prilog koji ste upravo gledali napravljen je na temelju rasprave splitskih gradskih vijećnika o budućnosti Karepovca. Nakon održane rasprave uslijedila je jednosatna pauza, a nakon nje 22 vijećnika su jednoglasno podržali zaključak u kojima je i zahtjev građanske inicijative Karepovac drugo lice Splita. Zaključak je da se ide u sanaciju Karepovca u skladu s potvrdom glavnog projekta od 25. travnja 2015. godine. Dodatni ugovor između fonda i grada kojim će se utvrditi iznos sredstava fonda u sufinanciranju troškova prve faze sanacije. A mi nastavljamo sa vijestima. Sinoć nešto iza 21 sat nepoznata osoba iz vatrenog oružja pucala je u muškarca u kafiću smještenom u sjevernom dijelu zgrade Belvedere u Vukovarskoj ulici. Ozlijeđen je prevezen u bolnicu, a više o svemu zna glasnogovornica splitske policije Antonela Lolić. Dakle, sinoć oko 21 sati 20 minuta u ugostiteljskom objektu u Splitu u Vukovarskoj ulici za sada nepoznata osoba iz vatrenog oružja ozlijedila 32-godišnjeg muškarca. 32-godišnji muškarac je prevezen u bolnicu radi pružanja liječničke pomoći i tamo je zadržan na daljem bolničkom liječenju. Nakon samog događaja i nakon što je policija dobila dojavu o događaju, izvijestili smo nadležno Županijsko državno odvjetništvo u Splitu, te smo na mjestu događaja obavili očevid. Od trenutka saznanja započeli smo i u ovom trenutku i dalje provodimo intenzivno kriminalističko istraživanje. O samim detaljima kriminalističkog istraživanja u ovom trenutku nismo u mogućnosti govoriti ni tiste iznositi zbog ograničenja iz Zakona o kaznenom postupku. Jučer su zasjedali kaštelanski gradski vijećnici. Uoči dana grada vijećnici su usvojili prijedlog komisije za dodjelu javnih priznanja. Tako će nagrade grada biti dodijeljene najzaslužnijim kaštelanima na svečanoj sjednici za 10 dana. Osim toga, imenovani su i ravnatelji javnih ustanova. Kaštelansko gradsko vijeće jednoglasno je podržalo izbor ravnatelja javnih ustanova. Tako će svoje funkcije i u buduće obnašati ravnateljica gradske knjižnice Kaštela Renata Dobrić i ravnatelj javne ustanove Športski objekti Kaštela Ante Šiško. Pa evo, čini mi se najbrža sjednica, trajala je svega 30 minuta. Dakle, upravna vijeća gradske knjižnice i sportskih objekata predložili su dosadašnje ravnatelje koji su ujedno bili jedini kandidati, gospodin Tonči Šiškov, dakle za ustanovu sportski objekti, i Renata Dobrić za gradsku knjižnicu. Evo, jednoglasno su usvojeni ti prijedlozi i dakle oni produžuju mandat još na 4 godine. Gradski vijećnici usvojili su i prijedlog komisije za dodjelu javnih priznanja grada Kaštela. Jedan stari običaj, što ja kažem, povodom dana grada, dodjeljuju se javna priznanja. Osobne nagrade su dobili doktorica Dragica Čavka-Divković, doktorica opće medicine, profesor Mario Žuvela koji je aktivan u Donjim Kaštelima u udruzi Ivan Merc, također vodi duhovne portale, dosta je aktivan tu na području grada, te gospodin Ante Duvnjak, predsjednik udruge Lučonoše, to je jedna naša braniteljska udruga. Skupne nagrade su dobili Ribola d.o.o. za svoj doprinos u lokalnoj zajednici, pogotovo u udrugama sportskim te udrugama koje se bave humanitarnim radom, između ostaloga i Crveni križ. Ženska klapa Neverin, mogu reći možda najpoznatija i najbolja ženska klapa u Hrvatskoj, te udruga Sveti Lovre od Ostroga iz Kašte Lukšića, koja isto evo zadnji niz godina radi mnoge projekte na području grada Kaštela. Također imamo jednu
jednu nagradu za humano djelo, to je gospođa Anđelka Brešić koja je udomila privremeno obitelj Tuzlak kojoj evo već 3 mjeseca obnavljamo njihov dom i za 100 puta darovanu krv gospodin Marinko Plepel iz Kaštel-Sučurca. Predsjednik gradskog vijeća ističe kako se ovogodišnja svečana sjednica gradskog vijeća neće održati na sam dan grada. S obzirom da je 4. ožujka subota, dakle stavili smo petak 3. ožujka svečanu sjednicu u 11 sati u hotelu Resnik kao i zadnjih godina. Prije toga je polaganje vijenaca u 9 sati ispred spomenika Franje Tuđmana, nakon toga na Malačkoj. I evo, dakle, sve ove dane, počevši od danas, evo, već su počeli programi povodom proslave Dana grada. Uoči same proslave Dana grada, Kaštelani mogu uživati u bogatom, kulturnom i zabavnom programu. Rektor sveučilišta u Splitu Šimun Anđelinović, predsjednik studentskog zbora Petar Ramljak i studenti nositelji projektnih aktivnosti potpisali su danas u vijećnici rektorata ugovore o dodjeli sredstava za financiranje studentskih projekata. Više zna kolega Hrvoje Šibenik. Međunarodni debatni turnir Split Open, Dani Baha i Flaute, Park skulptura na kampusu, ansambl violina, ali i akademski pjevački zbor Silvije Bombardelli financirat će se sredstvima iz upisnina sveučilišta u Splitu dodijeljenih studentskim udrugama za financiranje projekata u 3 područja. Znanost i tehnologija, kultura i umjetnost te sport. Tako su predstavnici ovih, ali i ostalih odobrenih studentskih projekata jutros su vijećnici rektorata potpisali ugovore sa rektorom Splitskog sveučilišta. Više u prilogu. Uz rektora profesora Šimuna Anđelinovića, predsjednika studentskog zbora Petra Ramljaka te ostale studente nositelje projektnih aktivnosti, potpisivanju ugovora prisustvovali su i prorektori sveučilišta u Splitu, profesor Boris Maleš, prorektor za studente, studentski standard i studentski sport, profesor Branko Matulić, prorektor za kvalitetu, kulturu i umjetnost, profesor Alen Soldo, prorektor za međunarodnu suradnju i znanost, te profesor Marko Rosić, prorektor za logistiku, informacijsku infrastrukturu i optimizaciju. Svi su se složili kako im je cilj bio potaknuti kreativnost studenata te potaknuti nove projekte koji će dovesti do prepoznatljivosti sveučilišta. Čitav niz je projekata od onih koji idu stalno, to je šta znam, neka regata, ova naša koju imamo, Splitska, Oxford, Cambridge, imamo formula koja ide na natjecanja, koje sudjeluju u radu. Studenti za tu formulu je jako zanimljivo da svi studenti koji su radili na tim projektima nalaze izvanredna zanimanja, odnosno zaposlenje, zbog toga što ljudi cijene to iskustvo. Znate, kad vi napravite od početka jedan projekt, onda se stiču i stručna iskustva, i timski rad, i čitav niz drugih vještina. Cilj rektorata bio je povećati sredstva i financirati što više kvalitetnih projekata, a rektor Anđelinović zahvalio se povjerenstvu koje je vrednovalo projekte kao i prorektorima koji su svaki u svom području pomogli pri odabiru najkvalitetnijih kojima su i dodijeljena sredstva za financiranje njihovog rada. Riječ je o sredstvima u ukupnom iznosu od 1,7 milijuna kuna koja su prema pravilniku o raspodjeli sredstava iz upisnina sveučilišta u Splitu dodijeljena studentskim udrugama za financiranje studentskih projekata u 3 područja: znanost i tehnologija, kultura i umjetnost i sport. Ukupno je dodijeljeno 300 tisuća kuna više nego u prošloj akademskoj godini, što je još jedan veliki pomak s tendencijom da taj iznos sljedeće godine bude još veći. Kad govorimo o programima, na taj način želimo potaknuti one tradicionalne aktivnosti koje studenti već godinama provode, da se one mogu nastaviti normalno financirati, da ne bi zastao njihov razvoj. Ostatak novaca od tih 730 tisuća kuna po svakom području će biti sada dalje usmjeren kroz takozvana natječajna sredstva na način da se raspisuje natječaj, studenti ponovo, znači ili studentske udruge ili studenti pojedinci prijavljuju projekte koji prolaze istu proceduru. Predsjednik studentskog zbora sveučilišta u Splitu Petar Ramljak istaknuo je kako je ponosan članove studentskog zbora te da im svima želi sreću i uspjeh u radu na projektima. Iz studentskog zbora smatraju kako je ovakav način financiranja studentskih aktivnosti dosta pomogao, ali da će i u budućnosti uvelike pomoći studentima da razvijaju svoje vještine i usvajaju nova znanja. Samim ovim načinom financiranja i povećanjem sredstava, svake godine sve više studenata prijavljuje se na natječaj, te broj projekata na Splitskom sveučilištu u porastu, što svakako podiže kvalitetu projekata koji su u konačnici izabrani za financiranje. Imali smo nekih 70 projekata prijavljenih, sad smo potpisali 37 ugovora.
Sad točno ne znam po udrugama, neke udruge su dobile odobrena 3-4 projekta, neke samo jedan. Dosta je studenata pojedinaca, mislim čak 60% projekata je od studenata pojedinaca. I nama je to drago što student pojedinci, međutim to nam dosta otežava samu provedbu projekata, budući da mora ići sve preko sveučilišta. Kada su studentske udruge, onda oni imaju svoja vlastita računovodstva, svoj vlastiti način nabave i provedbe projekata. Ovako smo mi zapravo dosta zavezanih ruku i moramo dosta više s njima raditi ako student pojedinci, ali međutim to su neke blagodati i nama je drago da studenti pojedinci kao student pojedinac da se odluči u provedbu nekakvog projekta. Ovakav način financiranja studentskih projekata, gdje se radi o sredstvima iz studentskih upisnina kojima se financiraju studentski projekti, svakako ukazuje na usmjerenost sveučilišta prema studentima. Raniji studentski projekti financirali su se jedino sredstvima studentskog zbora, stoga je prošlogodišnja odluka Senata i uprave sveučilišta da se financiraju sredstava ostvarenih od upisnina značajno podigla kvalitetu studentskog standarda. Grad Supetar je izuzetno socijalno osjetljiv grad koji velik dio svog novca iz proračuna posebno izdvaja za djecu i mlade. Treći je to grad u Hrvatskoj u kategoriji izdvajanja za predškolski odgoj i naknadama za novorođenčad, a samo ove godine grad je podijelio rekordnih 49 naknada za novorođenčad. Isto tako, grad je po prvi put podijelio stipendije svim prijavljenim studentima, ukupno njih 15. Grad Supetar treći je grad u Hrvatskoj po izdvajanju za predškolski odgoj i za naknade za novorođenčad, što ga čini socijalno osjetljivim gradom. Gradonačelnica grada Supetra Ivana Marković istaknula je kako ulaganje u izgradnju komunalne infrastrukture i u kapitalne projekte nema smisla ukoliko se pored toga ne potiču mladi, djeca i ostalo stanovništvo da ostanu živjeti i raditi na otoku. Imamo nekoliko tih mjera, ona najosjetljivija kategorija naravno su djeca, novorođenčad i mladi. Evo i u kategoriji izdvajanja za predškolski odgoj i za novorođenčad bili smo treći grad u Hrvatskoj. Ja mogu s ponosom kazati da u Supetru, za razliku od svih ostalih gradova na otocima, je porast broja novorođene djece, tako da smo ove godine dali rekordnih 49 naknada za novorođenčad, što je više nego što se ikad podijelilo u našem gradu. Međutim, porast novorođene djece u gradu Supetru reflektirao se na nedostatak prostora u dječjem vrtiću Mrvica, tako da tu grad radi projekte nadogradnje, a očekuje dobivanje sredstava od Ministarstva graditeljstva za projekt rekonstrukcije postojećeg vrtića. Ove godine u dječjem vrtiću Mrvica upisano je 181 dijete, što je rekord za razliku od 2015. godine, kada je bilo upisano 159 djece, odnosno 18 djece je ostalo neupisano. Zbog toga je grad Supetar morao osigurati dodatni prostor. Da, susreli smo se sa problemom da je čak 18 djece koje su ispunjavale uvjete ostalo neupisani i to se stvarno ispostavio da je velik problem s obzirom na obveze roditelja i da tu djecu nije imao ko čuvati. I eto, našli smo rješenje da se u prostoru u blizini zgrade dječjeg vrtića oformi dodatna skupina, grupa i na taj način smo uspjeli, eto, malo smo bili domišljeni i uspjeli smo upisati svu djecu. Pored velikih izdvajanja financijskih sredstava iz proračuna za djecu, grad Supetar daje potpore i dodjeljuje stipendije nadarenim učenicima i studentima. Da, evo, ove godine smo podijelili sve stipendije za studente. Svih 15 studenata koje se javilo dobilo je stipendiju i 10 stipendija za učenike koje su također podijeljene i nadam se da ćemo ovu mjeru nastaviti u budućnost. Prošle godine grad Supetar pokrenuo program pomoći i njege starijim korisnicima socijalne pomoći i starijim osobama u njihovim domaćinstvima s ciljem smanjenja nezaposlenosti i brige o starim i nemoćnima, a ove godine po prvi put daje potpore za poduzetnike. Za svakoga smo pokušali ponešto pripremiti, nisu to neka velika sredstva, ali s obzirom na mogućnosti grada, ljudi vole znati da grad brine o njima, tako da smo za poduzetnike u proračunu za 2016. izdvojili 100.000 kuna za potporu njihove djelatnosti. Nažalost, javilo se samo 7 poduzetnika i obrtnika, pa smo svima podijelili maksimalne iznose. A što se tiče starije populacije, imali smo tu program socijalne pomoći u domaćinstvima onih najugroženijih skupina. Gradonačelnica Supetra Ivana Marković najavila je kako u tijeku i
projekt besplatne edukacije umirovljenika za rad na računalu pod nazivom Internet i treća dob. Tečaj je naišao na jako dobar odaziv koji će se kroz druženje naučiti osnove korištenja kompjutera, programskih paketa interneta, a zasigurno će, istaknula je gradonačelnica Marković, taj projekt nastaviti i u budućnosti. I za sam kraj vijesti podsjetimo se na događaje dana. Održan prosvjed i tematska sjednica Splitskog gradskog vijeća na temu Karepovca. Sinoć nešto iza 21 sat u Splitu nepoznata osoba iz vatrenog oružja pucala u muškarca. Uoči dana grada kaštelanski vijećnici usvojili prijedlog komisije za dodjelu javnih priznanja. U vijećnici rektorata potpisani ugovori o dodjeli sredstava za financiranje studentskih projekata. Poštovani gledatelji, toliko u vijestima. Ostanite uz naš program, slijede sport i vremenska prognoza. Srdačan pozdrav!